koji zorno svjedočuje o zdravstvenom stanju Amela Sejfovića. Vidno raspoloženo prisustvo čuvara komunicira sa jednim od pritvorenika. Vrlo relaksirana atmosfera vladala je na 4. spratu centralnog zatvora samo 40 minuta uoči bijegstva i zadržala se do dolaska Nikole Simića, zatvorskog čuvara za kojeg se sumnja da je omogućio bijegstvo Sejfoviću. Snimci pokazuju prisan odnos čuvara Simića i pritvorenika Sejfovića. Ovo ponašanje nije u skladu sa procedurama koje su vrlo jasne kada je riječ o mjerama koje zatvorski stražar provodi nad pritvorenikom. Potom dvajac kreće ka zatvorskoj ambulanti, a 20 minuta kasnije video nadzor bilježi sljedeće. Sejfović je u šetnji u prizemlju. Prisutni su sada već suspendirani zatvorski čuvari Nikola Simić i Armin Delalić. Sejfović poseže za pištoljem koji je nosio za pasom, repetira ga grli Simića, zatim sa njim dolazi do kapije 2. Sejfović pokušava da otvori elektronska vrata koja vode prema prolazu ka Jadranskoj ulici. Toto pokušava razbiti stakleni dio dežurane, onda puca bezuspješno. On Simića potom traži da pritisne taster za otvaranje vrata, što je ovaj i učinio. Sve ukazuje da su nužne sigurnosne provjere, ne isključivo prilikom prijema ljudi, već i nakon toga. Ali teško da će to ići kada je zakon o izvršenju krivičnih sankcija